Radnici HP Investinga tvrde kako njihova tvrtka već više od 20 godina koristi separaciju na južnom prilazu Mostaru. Međutim, proteklog vikenda separacija je blokirana. Znači, našla se ekipa ljudi koji traže novac, jel? Da bi nastavili vi koristiti zemlju koju koristimo 22 godine, prijete ustanovama, institucijama, gradskim, niko ništa im ne može uraditi. Ovo su ljudi koje mi ovdje hranimo, njih je 350, on and off. I šta, i kako sada, firma ne radi. Kada načelniku se navodno, neću nadalje. Da mi ne smijemo djecu slati u školu, ne smijemo vozati auto, zato ako gospodin Nemirovići nam prijete, molim vas, gdje je zakon? Znači ja poručujem, Selver Pajević i ne bojimo se Demirovića ni jednoga, koliko je god u gradu. Tako javno ja poručujem. Prema pisanju portala Bljesak Info, druga strana tvrdi kako imaju svu potrebnu dokumentaciju. Mi imamo papire da napravimo tu objekte po regulacijskom planu, a ne da tu bude separacija koja nije legalna. Obratio sam se odjelu za prostorno uređenje kako bih zatražio lokacije u gradu, te sam upućen nove lokacije na Bišću polju. Kada sam došao na posjed, nisam mogao prići svom posjedu i tada se pojavio Haso Pekušić, koji uz svoju priču nikakav dokument nije priložio. Napadnuti smo i taj smo napad prijavili policiji, kazao je Dženan Demirović za Bljesak Info. Za dokumentaciju koju je Demirović pokazao, navodi kako je dozvolu za gradnju potpisala načelnica odjela za urbanizam i građenje grada Mostara, Marina Deronjić. Ona nam je pak kazala kako taj dokument nije nikakva dozvola za građenje, nego samo lokacijska informacija koju može dobiti svaki građanin. Sukladno tome mi smo izdali izvod iz plana i detaljne urbanističko-tehničke uvjete. I to je sve što smo u ovom postupku prema gospodi Demirović mi završili kao grad Mostar. Koliko je meni poznato, gospoda Demirović do danas nisu podnijeli zahtjev za izdavanje građevne dozvole i oni imaju samo jedan informativni akt koji se u susjednoj Republici Hrvatskoj naziva lokacijska dozvola. To je u biti informacija da se na određenom lokalitetu može praviti određena vrsta objekata po svojoj namjeni, veličini i tako dalje. Tvrtka HP Investing angažirana je trenutačno na izgradnji kolektora u gradu Mostaru kao na još nekim gradskim i županijskim projektima. Iako su tijekom dana najavljivali kako će prosvjedovati još nekoliko dana dok se cijeli slučaj ne riješi, nešto prije 17 sati napustili su prostor ispred gradske vijećnice.